Analitika lijekova ima važnu ulogu u istraživanju, razvoju, proizvodnji te kontroli kakvoće lijekova. Prije stavljanja lijeka u promet, svaki lijek mora biti ispitan radi utvrđivanja njegove kakvoće, sigurnosti primjene i djelotvornosti. Analitička ispitivanja lijekova obuhvaćaju identifikaciju, ispitivanje čistoće i određivanje sadržaja. U današnjem primjeru vidjet ćete identifikaciju djelatne tvari barbitala primjenom tankoslojne kromatografije. Što je potrebno za provođenje potvrde identiteta primjenom tankoslojne kromatografije? Potrebne su nam kromatografske ploče, kromatografske komore, mikropipete i kalibrirane kapilare, te lampe ili reagensi za detekciju. Najprije ćemo pripremiti mobilnu fazu. U primjeru potvrde identiteta barbitala, mobilna faza sastoji se od 5 volumnih dijelova koncentriranog amonijaka, 15 volumnih dijelova alkohola i 80 volumnih dijelova kloroforma. Mobilna faza stavlja se u komoru. Komora se nakon toga poklopi i ostavi stajati 1 sat na sobnoj temperaturi kako bi se zasitila parama mobilne faze. Nakon toga potrebno je pripremiti našu ispitivanu otopinu barbitala, kao i poredbenu otopinu barbitala CRS, što znači Chemical Reference Standard. Otopina barbitala priprema se otapanjem u alkoholu. Obje otopine, i ispitivana i poredbena otopina, nanijeće se na stacionarnu fazu na ploči. Nanose se propisani volumeni otopine barbitala, ispitivane i poredbene otopine. Također potrebno je voditi računa na kojem mjestu na ploči će se nanijeti mrlje, kako bi one bile dovoljno odmaknute od donjeg ruba, od bočnih rubova pločice i jedna od druge. Na ploču se otopine nanose u dovoljno malim obrocima da se mrlja postigne promjera 2 do 5 mm. Postupak se provodi i za ispitivanu i za poredbenu otopinu. Otopine se nanose na način da se mrlja previše ne proširi, a više puta se nanose kako bi se otopina ukoncentrirala. Nakon što otapalo nanesenih otopina ispari, ploča se postavlja okomito u posudu za kromatografiranje, kromatografsku komoru, i pritom pazimo da mrlje nanesenih otopina budu iznad površine mobilne faze. Komora se zatvori poklopcem i ostavi se stajati na sobnoj temperaturi dok mobilna faza ne prijeđe 2/3 udaljenosti ploče. Označimo na ploči dokle je došlo otapalo. Ploču osušimo i zatim dokazujemo pod ultraljubičastim svjetlom pri 254 nanometra. Naše mrlje gase fluorescenciju budući da je cijela ploča impregnirana fluorescirajućim sredstvom. Možemo vidjeti da je duljina puta i veličina mrlje na kromatogramu ispitivane otopine odgovara mrlji na kromatogramu poredbene otopine. Također, ako izračunamo faktore zadržavanja, možemo vidjeti da su oni isti za ispitivanu i poredbenu otopinu. Prema tome, možemo reći da smo potvrdili identitet barbitala.